sukladno izvješću o financijskoj reviziji grada Širokog Brijega za 2019. godinu postavila bi nekoliko pitanja. Zašto grad nije osigurao naplatu prihoda po osnovu komunalne naknade na svoj depozitni račun, niti je uspostavljen nadzor i kontrola nad prikupljenim sredstvima od komunalne naknade sukladno zakonskoj regulativi? Temeljem čega je gradonačelniku dodijeljen funkcionerski dodatak na plaću u iznosu od 600 maraka mjesečno, a predsjedniku gradskog vijeća u iznosu od 300 maraka mjesečno? Zašto za građevinske radove na osnovnoj školi u iznosu od 49.000 maraka nije provedena procedura javne nabavke? Na koji način je dogovoren posao sa fizičkom osobom, odnosno prema kojim kriterijima je baš ta fizička osoba izabrana za izvršenje građevinskih radova? I zadnje, zašto se u gradskoj upravi ne vodi evidencija putnih naloga na službena vozila? I kako uopće kontrolirate koriste li se ona u službene svrhe ili u privatne svrhe? Hvala. Gospodine načelniče, kolegice. Možete ponoviti pitanje? Ne treba. Ajde. Neću. Što se tiče ovih pitanja i revizije. Revizija je tu pogledno dođe i kontrolira rad institucija, pa tako i našega institucija i grada Širokog Brijega. U odnosu na proteklu, veliki je napredak, to su nam rekli, iako oni, njihova zadaća nije nikakva da oni vrše kontrolu u smislu da bi trebalo se nakažnjavao, nego da se ukazuju na neke nedostatke u procesu, procedurama, papirologiji i tako dalje. Tako da smo tu uistinu su nam rekli tako da u odnosu na priješnje i priješnje napredaka. Ovo nekakvi dostatak on će uvijek naći. Evo, slušali ste ovdje ravnatelje naših škola i nekih situacija nepredviđeni. Ovi koji pišu određene zakone nisu nikad bili radili na ovoj najnižoj razini i imate situacija gdje morate riješiti, reagirati promptno i to nekad se i ne bude 100% zadovoljena dovoljne procedure, ali morate riješiti problem. Tako da mislim da je mi smo dobili ocjenu koja je zadovoljavajuća, a naravno da ćemo za naredni period gledati, raditi na uvođenju, ima najveći je problem uvođenja sustava rizičnog poslovanja, a da bi to uveli, to ćemo pratiti u ovom istavu općine u susjedstvu, nećemo ni žuti, ni prije, ni poslije, jer da bi se to trebalo neke zakone koji se odnose na lokalnu zajednicu prilagoditi. Jer mi ovdje svaki smo dali izložen nekakvim potrebama koje nisu, koje ne mogu se planirati, jer da bi to mogli zadovoljiti ljude i te potrebe, morat će se tih zakona malo prilagoditi. Pa ja sam pokušao, recimo, objasniti njima. Kad smo imali ovu nastavila je, šta je, 150 situacije. I sad da bi mi to sanirali i riješili, da ne bi bilo štete umjesto 30.000, da ne bude 130.000, morali smo brzo reagirati, naći izvođača, raspitati se o cijenama i dobiti onu cijenu koja i otprilike u nekakvim standardima građevinskim i riješiti to. Inače da smo mi tu sačekali, proveli te sve moguće procedure, da smo sačekali da kiša padnu, pa bi onda i rješavali cijelu godinu štete od takvih stvari. Tako da, kažem, sliče svih ovih ova pitanja, mi ćemo za gospođu Antoniju odgovoriti pismeno, jer nisam spreman na detalje, ali što se tiče same revizije, revizija ukaže na nekakve nedostatke i naša je zadaća da u narednom periodu probamo to
znači što ste shvatili da trebamo mijenjati neke stvari što se tiče raspodjele financijskih sredstava iz proračuna, onda mi nije jasno zašto danas nije usvojena točka da se donese pravilnik o raspodjeli tekućih transfera iz proračuna grada Širokog Brijega.